Nema te dugo, hadžija, ne čujem ti merhaba. Merhaba he, brate, merhaba. Svijet je ovo daleki, primi selam veliki. Na vrhu brda, iznad Teočaka, i danas stoje zidine koje su prkosile vremenu i ratovima. Stari grad Teočak nije samo ruševina, to je svjedok stoljeća borbi, moći i opstanka. Nastao za vrijeme Bosanskog kraljevstva u 14. ili početkom 15. stoljeća, ovaj grad je građen kao tvrđava koja je štitila granice i nadzirala važne puteve. Iako tačan osnivač nije poznat, jasno je da je imao veliki značaj i da je bio simbol snage tadašnje Bosne. Sudbina tvrđave mijenja se dolaskom Osmanlija u drugoj polovini 15. stoljeća, kada prelazi pod vlast Osmanskog carstva. Umjesto da izgubi značaj, Teočak tada postaje još važniji, dodatno se utvrđuje i pretvara u snažnu vojnu tačku na granici carstva. Unutar njegovih zidina odvijao se život vojnika koji su danonoćno čuvali ovaj kraj. Svaki pogled s kula značio je oprez, jer je tvrđava bila prva linija odbrane. Teočak nije bio samo grad, bio je štit koji je čuvao teritoriju i ljude. Kako su stoljeća prolazila i granice se pomjerale, tvrđava je polahko gubila svoj vojni značaj. Ratovi su utihnuli, a zidine su ostale da svjedoče o prošlim vremenima. Danas, iako oštećen zubom vremena, stari grad Teočak i dalje stoji ponosno iznad ovog kraja kao podsjetnik na vrijeme kada su tvrđave odlučivale sudbinu čitavih zemalja i kada se historija pisala upravo na ovakvim mjestima. Sviće zora s našim sjenama. Reci mi, hadžija, za mog brata Hasana, moga brata, moga sokola. Da li se udala naša sestra Nedživa, naša sestra, naša jedina? Reci mi, hadžija, za mog brata Hasana, moga brata, moga sokola. Da li se udala naša sestra Nedživa, naša sestra, naša jedina? Nema te dugo, hadžija, ne čujem ti merhaba. Merhaba he, brate, merhaba. Svijet je ovo daleki, primi selam veliki. Svijet je ovo, ti si još veći. I ovdje volan, hadžija, u Boga ljubav.